Pa normalno, teško gostovanje, zna se šta Rijeka predstavlja ove godine u hrvatskom nogometu, da se bori gore za vrh, imaju odličnog trenera, mog velikog prijatelja Sopića koji odlično vodi ekipu, imaju dobru ekipu i idemo tamo u goste, ali opet ne idemo da bi izgubili, idemo po pozitivan rezultat. Nadamo se da ćemo to ostvariti, vraćaju nam se neki igrači koji nisu igrali na zadnjoj utakmici i sa optimizmom idemo u Rijeku. Jedan od njih je Ivan. Ivane, vraćaš se u svoju Rijeku. Obična utakmica za tebe ili možda motiv više? Pa mislim da za svaku utakmicu treba biti motiviran. Sad da je neki dodatni motiv, možda malo nesvjesno bi rekao i je, ali evo kao što je trener rekao, teška jedna utakmica, zahtjevna, ali idemo izvući maksimum koliko možemo i nadam se da evo, bit će pozitivan rezultat. A za mene pozitivan rezultat bila bi pobjeda. Hvala. Evo, kolega. Kako je prošao radni tjedan? Kako je situacija sa ozljedom? Pa ne, radni tjedan je prošao dobro se treniralo, s time da imamo malo problema što se tiče terena i uvjeta tih vremenskih. Zna se da je tu pao snijeg, da ne možemo trenirati na prirodnoj travi, pa smo išli na umjetnu travu. Ali što se tiče tih igrača, vratili su se neki igrači, sad ostaje jedino van kadra, danas je Male Čurković, ovi drugi su svi tu, jedino što ne može, Božić i Martinaga ne mogu igrati utakmicu, oni imaju 3 žuta, ali ovi igrači se vratili, evo, Lepinjica se vratio, Kajmakov se vratio, Hlevnjak isto ima problema sa ozljedom, tako da, evo, idemo, i Štefulj se vratio isto, tako je, i nadam se da će neki igrati u prvoj postavi i da će biti jači nego u prošloj utakmici. Nekako kroz tjedan, mi smo već zaboravili tu utakmicu s obzirom da se piše samo o stadionu i o vođi koji skače iz paštete kako se to veli. Je li to možda malo remetiti sve nešto? Je li možda vođa odletio? Pa nije, Hođa je profesionalac, Hođa trenira isto i sada i kao što je trenirao i prije tih velikih najava da bi trebao ići u te druge klubove. Znači, dečko je stvarno ok i maksimalno 100% usredotočen na to što mi hoćemo na sljedećoj utakmici i on je dio ekipe i ja se nadam da će nam pomoći da ostvarimo dobar rezultat. Ali bit će veliki veliki kada ode, a otići će. A vjerovatno će otići, to je normalno. Kod svi ti manjih klubova, znači svi ti manji klubovi moraju prodavati da bi egzistirali. I ja mislim da će 99% će otići i zaslužiti otići, jer stvarno se radi o odličnom igraču. A nadam se isto da ćemo u zimi sad se malo presložiti, da ćemo dovesti 2-3 dobra igrača s kojima ćemo biti još jači i da možemo očekivati bolje rezultate. Jel možda jedno čekate kraj polusezone? S obzirom na to sve kaj se događa. Pa ne da ja uživam u svakoj utakmici, u svakom treningu. Ne mogu reći da čekam kraj sezone, ali opet čekam to da se malo prosložimo, da dovedemo nekoga ko nam može pomoći i da budemo jači i da na proljeće uživamo u tim našim utakmicama i gdje ćemo sigurno imati više bodova. Posljednju vašu utakmicu domaću s Rijekom odlučio je onaj slalom stopera koji je sve prošlo, zabio gol. Koliko se promijenilo od te utakmice, koliko je vaša momčad ipak malo narasla i možda naučila nešto da se to primije? Pa znači, gledajući tu utakmicu, mi toj utakmici smo zaslužili bod. Ali opet nismo zaslužili bod jer nismo zabili gol, oni su ga zabili tako kao što su zabili. Svi znamo da su nam zabili gol solo prodorom Galešića, ne znam, 60-70 metara terena je osvojio i da se na svim portalima na svijetu se vrtio taj gol u stilu Maradone, Messi ili Ronalda. Ali to je bio početak mog dolaska ovdje, još neki igrači nisu uhvatili neke te linije kretanja i ono što ja uču od njih. Ja se nadam da smo sada pametniji i da nećemo raditi te greške i sigurno očekujem bolju igru nego što je bilo na prošloj utakmici. Sad je odlučio jedan gol, hoće sad biti možda više gola, kako tekmu možemo očekivati? Ja se nadam da ćemo mi početi zabijati golove i da možemo očekivati bodove. Znači vrijeme i ja sam jučer napravio jedan dobar sastanak sa mojim polušpicama i špicama, igrači koji su zaduženi za te stvari, za zabijanje golova. Ja se nadam da su nešto uhvatili. Što se toga tiče, šta ja zahtijevam od njih i normalno što svaki trener u bilo kojem klubu zahtijeva svoje špice i polušpica, znači oni moraju rješavati utakmicu. Oni su ti
na tim pozicijama gdje moraju zabijati. Normalno, nekad moraju imati pomoć i tih veznih bekova, stopera, pogotovo u prekidima, ali u većini slučajeva te špice, polušpice rješavaju utakmice. Ja se nadam da će se probuditi konačno i da ćemo početi zabijati golove. Doznali smo eto sad malo prije da neće igrati Selahi za Rijeku, isto tako Jaković ima kartone, koliko vam to možda olakšava posao. Pa ne bi se ja puno osvrtao na njihovu ekipu. Ja sam još rekao u uvodu da je to dobra, vrlo dobra ekipa Rijeke, ali ja bi se osvrtao više na našu ekipu gdje očekujem maksimalni angažman naš, da ćemo se pokazati u najboljem svjetlu na toj utakmici i da ćemo uživati u nogometu, ali iz te utakmice da i uzmemo poneki bod. Znamo svi koliko vam Božić znači, da li je Međimurec, njegova zamjena, neka prirodna ili imaš neka druga rješenja? Znači, nama je Božić stup ekipe, znači vođa ekipe, kapetan koji ima ogromno iskustvo i normalno da će nam faliti to utakmice. Što se tiče igrača koji će ga zamijeniti, još nisam odlučio. Znači, još imamo i današnji trening, sutrašnji trening, pa ćemo kroz ta dva treninga vidjeti ko bi mogao njega nadomjestiti. Za Ivana, malo pitanje, evo ga, vi nećete po tradiciji pričati o protivnicima, možda nam Pinjica kaže nešto više su igračima, koliko ti pomaže ili odmaže to što ih znaš, uglavnom znaš cijelo noć tako. Pa sigurno je lakše kad znaš protiv koga igraš. Puno sam puta trenirao s njima, igrao protiv njih i na treninzima i na prijateljskim utakmicama igrao sa njima i čak i u ligaškim utakmicama natjecateljskim. Tako da sigurno je olakšavao taj posao, ali mi smo jedna ekipa, ne mogu samo meni biti samo lakše igrati protiv njih. Treba to biti cijela ekipa. I mislim da isto tako Rijeka, koliko god su individualno dobri, pokazali su ove sezone da su jedna timska ekipa koja igra jako dobar nogomet i mislim da stvarno neće biti lako, ali evo očekujem pozitivan rezultat. Bio si tamo svojevrsni projekt kluba, Malena se tamo na kraju nije ispalo dobro po tebi, sad si tu. Kako gledaš na sve to? Rekao si motiva ima, ali ne postoji. Pa da, mislim, to je sad iza mene. Okrenuo sam se novom klubu i pokušavam za njega dati uvijek maksimum na svakom treningu, na svakoj utakmici. Sad, protiv koga igram, stvarno nebitno. Rijeka doma nezgodna, znamo svi ambijent kakav je, pogotovo sad dok se bore za visoke stvari, velike stvari, visok plasman. Kako igrati utakmice u takvom ozračju? Kao gost? Pa ja mislim da za svakog igrača to bi trebao biti dodatan motiv. Dolaziš na jedan stadion koji će biti sigurno ispunjen do posljednjeg mjesta, jer se oni bore za, kao što ste rekli, za sam vrh. Ali mislim da to za nas treba biti jedan dodatan motiv i idemo tamo pokazati da smo mi prava ekipa i da možemo napraviti puno dobrih stvari. Ti, Albert, ste, činite jedan dobar, solidan tandem. Kakva je ta vaša suradnja, kako bi komentirao, kako ste zadovoljni? Pa dobro je za sad, mislim još uvijek upoznajemo, ali mislim da dobro funkcioniramo, naravno da uvijek može puno bolje, ali eto, vrijeme će pokazati, iz utakmice mislim da igramo sve bolje, samo da nas još rezultati poprate i mislim da će biti još bolje. Koliko si ti zadovoljan ovom koprivničkom avanturom s ovom za sad? Pa za sad sve odlično. Došao sam tu da pomognem klubu, da klub pomogne meni i mislim da za sad sve funkcionira kako smo planirali. Eto. Hoćeš imati neke svoje navijače u nedjelju? Pa bit će, da. Koji ulazi? Cura će doći. Za kog će vidjeti? Ona navija za mene, nebitno gdje je.